Kada se patnja uvuče u naš život, bilo kroz bolest, gubitak ili nesreću, prirodno se javlja pitanje: Bože, zašto se meni to događa? U ovom videu ćemo razmotriti 5 razloga zbog kojih Bog može dopustiti patnju u našem životu. Prvo, patnja nas uči da dublje ovisimo o Bogu. Sveti apostol Pavao piše u 2. Korinčanima 1.9: ali u sebi prihvati smo i smrtnu osudu, da se ne bismo uzdali u same sebe, nego u Boga koji uskrisuje mrtve. Patnja nam oduzima iluziju samodostatnosti i vodi nas na koljena pred Bogom. Kada osjetimo vlastitu nemoć, tada konačno počinjemo shvaćati Božju snagu. Drugo, patnja oblikuje naš karakter. Jakovljeva poslanica 1.2-4 nas potiče da smatramo radošću kada padnemo u razne kušnje, jer one rađaju postojanost i oblikuju naš karakter. Patnja je kovačnica u kojoj nas Bog pročišćava, oblikujući nas prema slici Krista. Bez kušnji ostali bismo slabi i nezreli. Treće, patnja nam pomaže da utješimo druge. Pavao u 2. Korinčanima 1.3-4 kaže da Bog tješi nas u svakoj našoj nevolji da bismo mi mogli tješiti one koji su u bilo kakvoj nevolji. Naša vlastita iskustva boli osposobljavaju nas da budemo oruđe Božje utjehe drugima. Četvrto, patnja nas odvaja od svijeta. Prečesto smo vezani za ugodnosti i sigurnosti ovoga svijeta. Patnja nas podsjeća da ovaj svijet nije naš dom. Ona nas privlači nebu i uči nas da žudimo za Kristom više nego za prolaznim stvarima. Peto, patnja proslavlja Boga. Kada vjernik pati, ali i dalje ljubi i slavi Boga, svijet vidi da je Bog vrijedan naše vjernosti bez obzira na okolnosti. Ivan 9.3 otkriva nam da je čovjek rođen slijep da bi se na njemu očitovala djela Božja. Naša patnja može biti platforma za Božju slavu. Bog obećava da će u vječnosti obrisati svaku suzu s naših očiju. No dok taj dan ne dođe, možemo biti sigurni da naša patnja nije besmislena. Ona nas privodi Bogu, pročišćava naše srce, oprema nas za služenje, odvaja nas od svijeta i proslavlja Boga. Bog možda neće uvijek odgovoriti zašto patiš, ali možeš biti siguran da On zna čemu patnja služi. Prolazite li vi trenutno kroz neku patnju? Ostavite nam ispod komentar.